najvjerojatnije sa 1.1. uslijediti još jedna porezna reforma i da to zapravo predstavlja standard koji ova vlada radi iz godine u godinu. Od ostalih tema sasvim sigurno bili su prezentirani i nacrti nastavka određenih mjera vlade po pitanju suzbijanja inflatornih pritisaka. S obzirom da se još uvijek dogovara međuresorno i predstavlja paket, dakle, i socijalnim partnerima, još uvijek, dakle, paket nije spreman za predstavljanje javnosti, ali sasvim sigurno u kratkom razdoblju i hrvatska javnost bit će upoznata s kojim mjerama vlada nastavlja, a s kojim, s obzirom da su to i preporuke Europske komisije, više ne. Evo.